Ovo je treća generacija Volkswagen Tiguana. Pred njom stoji jednako težak zadatak kao i pred prvom, jer prva je trebala pronaći put do kupaca, dok ova treba nastaviti ukupnim uspjehom modela prodajom od preko 7,6 miliona jedinica. Svjesni izazova, inženjeri Volkswagena igrali su na siguricu, pa su se držali provjerene filozofije. Evolucija, a ne revolucija. Zato novi Tiguan izgledom približavaju aktuelnoj ID porodici, jednako kao što su sa Passatom uradili. Stoga licem preovladavaju uži svjetlosni sklopovi, spakovani u crno lakiranu lajsnu podno zaobljenog poklopca motora, ali i mnogo dublja prednja karambolka na kojoj je smješten gro otvora rešetke hladnjaka. Gledano sa strane, kompaktne dimenzije većim čine aluminijski točkovi u rasponu od 17 do 20 inča, dok je stražnji dio polje sa najviše promjena. Naime, svjetlosne grupe su poredane po uzoru na broj veći Tuareg, u punoj širini preko vrata prtljažnika i u LED tehnologiji, a kao standard stiže i veliki stražnji spoiler. Unutrašnjost pak krije najviše promjena. Staro, konzervativno okruženje zamijenjeno je osvježenim i prilično minimalističkim pristupom. Glavnu riječ će izgleda voditi veliki ekrani multimedije smješteni da lebde na središnjem dijelu armature, a stizat će u dijagonali od 12,9 do 15 inča. Tik do njega su smješteni touch paneli za kontrolu klimatizacije, dok je dosadašnje mjesto ručice mjenjača prepušteno rotacionom kontroleru putem kojeg se može navigirati kroz sistem multimedije. Nova ručica mjenjača je kao kod Passata preseljena na tunel volana sa desne strane, dok je lijeva strana rezervisana za ručicu sa komandama brisača te pokazivačima smjera. Instrumenti su digitalni, a interfejs je značajno modernizovan kako bi se olakšalo njegovo korištenje. Za pokretanje novog Volkswagen Tiguana koristit će se vrlo široka paleta motora. Tu se bar igralo na sigurno, pa će osnovu pokretanja činiti 1,5 litreni TSI agregat sa blagom hibridnom oznakom. Raspolagat će snagom od 130 do 150 konja. Oni kojima treba više snagi mogu računati i na 2.0 TSI motor u dva outputa sa 204 i čak 265 konjskih snaga, a oba su uparena sa pogonom preko svih točkova. Lijepe vijesti za ljubitelje dizela. TDI motor zapremine 2 litra ostaje u ponudi i kao i do sada će raspolagati sa 150 ili 193 konjske snage, ali lijepe vijesti i za ljubitelje elektrifikovanih modela, jer novi Tiguan ima opciju plug-in hibrida sa dometom na struju do 100 km. Ipak, potpuno električnog Tiguana neće biti u ponudi. Vjeruju iz VW-a da bi se njime praktično uništio ID.4. No vidjet ćemo šta će se desiti kada naredi dođe facelift, jer je bilo priče da će se legendarni Golf prvo ugasiti, pa onda da će biti potpuno električni, što dovodi u konflikt postojanje ID.3 modela. Prodaje što se tiče početne cijene modela na zapadnim tržištima bi trebale biti oko 36.600 eura, prvenstveno u Njemačkoj, što je oko 10% poskupljenja u odnosu na odlazeći model. Prvi modeli će se u salonima, ali u rukama kupaca, naći već u februaru 2024. godine.